Dječji roman Koko i duhovi, Ivan Kušan. U romanu Koko i Zlatko otkrivaju tajnu o starom Vinceku. Radnja se događa u jesen u Zagrebu. To je ona, to je ona, zaurla Koko kao da ga je tko ubo. Cijela je kuća odjekivala od njegovih urlika. Majka i Marica zabrinuto istrčaše iz kuhinje misleći da se dogodilo što strašno. Na vratima Kokove sobe pojavi se uzrihtala prilika starog Vinceka. I baš u tom trenutku razlegnu se zvona na vratima. Ja ću čitati knjigu Filip dječak bez imena od Ante Gardaša. Čitanje za mene je dosta važno. Uz čitanje učim nove riječi za koje prije nisam znala značenje. Eto ih na glavnom kolodvoru. Vlak je stajao na peronu. Kao da samo njih očekuje. Dalmacija ekspres iz Zagreba za Split, preko Bihaća, s posebnim vagonima za Zadar i Šibenik u 10:20. Na šibenskom su vagonu, na svim prozorima i vratima, bili naljepljeni natpisi rezervirano za učenike. Pred tim se vagonom zgrozilo oko 50 djece. Šmitoc razgovara s ravnateljicom i Akonkagvom. Zatim s popisa počne prozivati učenike, a onda reče: "Hajde, ulazite, samo polako." Ma kakvi polako. U istom trenu svi jurnuše i navališe na ulazna vrata. Zaglaviše se tamo. Te se činilo da ne žele ući, nego počupati brave, rukohvate i sama vrata. "Polako, jedan po jedan," vikao je Šmituc. "Petere po petero." Tako se ulazilo. Dugački D i kratki Perica ugurali su se među prvima. Filip i Krco među posljednjima priđeše ulazu. Krco: "Volim čitati zato što potiče moju kreativu i čini me sretnom. Danas ću čitati knjigu Zagonetni dječak Ivana Kušana." "Onda, jesi li pročitao? Što kažeš? Nisu li dragocjeni podaci? Tražim za njih samo 3 slike Cvijerda Granđera. I neka, to ću ja već sama izabrati. Imaš ih ti mnogo, znam. Da zbilja nije previše. 3 slike za ovakav izvještaj." "Nego..." Djevojčica se lukavo smijehnu i prižmiri. "To nije sve. Imam još nešto. Nešto što vrijedi isto bar 2 slike." "Be, bijesno se iskesit ovo. Ne dam. Ne dam ti više ni jedne. Dosta je tvoga ucjenjivanja. Ne dam ti i gotovo. Gle," reče Marijana kao da je prečula ono što govori i izvuče iz džepa na suknji sićušan svijeta u predmet. Tomo je odmah shvatio što je to. Bio je to ključić od lokota na torbi Marka Lukarića. "Danas ću čitati Vidimo se na fejsu od Sanje Pilić. Više nema vježbanja, barem 2 tjedna. Odmaram se i zezam se samo sa osnovnoškolskim obavezama. Jupi, sada se mogu dogovoriti za kino sa Nikom Kameom. Poslao mi je poruku prije 2 dana i jedva sam mu odgovorila. Bila sam zaljubljena u glazbu i imala sam very cool osjećaj. I Vedran mi se prije 2 dana ulizivao. Čini se da se dečki zainteresiraju kada se obraćaš pažnju samo na njih. Ali prava je istina da sam tremašica i da mi je frka nazvati Nika Kanea. Rekao je da mu se javim. Mrzim učiniti taj prvi korak. Zar ja? Zašto on mene ne bi prvi nazvao?" I čitanje meni znači opuštavanje, nešto raditi sam za sebe i putovanje u druge svijetove. Ja čitam zato što ja uvijek pročitam nešto novo i zanimljivo mi je. I danas ću ja vama pročitati jedan dio knjige po imenu Branka Primorac, ljubavni slučaj mačke Joje. "Pitate se, gdje sam? Reći ću vam sve, samo budite tihi. Zapravo, čučim satima u zakonu, najboljim što sam ga uspio naći i ne usuđujem se maknuti ni lijevim ni desnim brkom. Skupio sam sve 4 od sebe, a rep uza sene bih li iza grma rijetka šiblja prorijeđena od zime i dječje horde.